internetska televizija. Thank you.
znamo da ti si naš Bog. Tamo spusti se na zemlju, oči uprte k nebu, suze tiho padaju, čuješ li našu molitvu, molitvu. Odagnaj tugu s našeg lica, unesi svjetlost u naše srce, pošalji duha svojega, da kličemo ti do vijeka. Isuse, braniš me i štitiš ti od voda potopnih. Stog ne bojim se, jer znam da ti si sa mnom, Gospode. Tvoja živa riječ je meni štit, pomoći utvrda. Ti si mi radost sva i utjeha u danima nevolja. Vodiš me, pokazuješ put, upravljaš korake. Stog ne bojim se, jer znam da ti si sa mnom, Isuse.
presretna.
Hej, papa. Tebe zazovem, jer znam da ti čuješ me. Isuse, braniš me i štitiš ti od voda potopnih. Stog ne bojim se, jer znam da ti si sa mnom, Gospode. Tvoja živa riječ je meni štit, pomoć i utvrda. Ti si mi radost sva i utjeha u danima nevolja. Vodiš me, pokazuješ put, upravljaš korake. Stog ne bojim se, jer znam da ti si sa mnom, Isuse. Moj Gospode,
opet ujutro ja budim se sav presretan. Izravno iz Vatikana. Papa s nama. Dobar dan, poštovani gledatelji Laudato internetske televizije. Hvaljen Isus i Marija. Pozdravljamo vas iz našega studija iz kojega ćemo vam i ove srijede omogućiti izravan prijenos opće audijencije Pape Franje sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu. A da bismo razumjeli sve jezike koje će Papa upotrijebiti kao i njegovi suradnici, pomoći će nam naš stručni suradnik, to je Franjevac konventualac, pater Tomislav Glavnik. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek je hvala lijepa na pozivu. Ovo su korizmeni dani, evo nalazimo se gotovo na pragu velikoga tjedna. Pater Tomislav, ali sudeći po ozračju na Trgu Svetog Petra što ga pratimo proteklih pola sata, velika je radost ondje sa Papom Franjom. Točno, evo, vidjeli jesmo da Papa obilazi kao i svake srijede, mašući hodočasnicima koji su pristigli, prihvaćajući malu djecu, ljubeći ih. Tako da evo i sada ćemo imati prilike vidjeti tu ljepotu na Trgu Svetoga Petra kada i sama audijencija započne. Audijencija će započeti znakom križa i odlomkom Svetoga pisma, onda i papina kateheza. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Najprije ćemo, poštovani gledatelji, imati biblijski tekst. La pace sia con voi. E con il tuo spirito.
Papa nam je poželio mir. Dalla prima lettera di San Paolo apostolo ai Corinzi. A biblijski tekst je iz prve Pavlove poslanice Korinčanima. Braćo, i besjeda moja i propovjedanje moje ne bijaše u uvjerljivim riječima mudrosti, nego u pokazivanju duha i snage da se vjera vaša ne temelji na mudrosti ljudskoj, nego na snazi Božjoj. Mudrost doduše navješćujemo među zrelima, ali ne mudrost ovoga svijeta, ni knezova ovoga svijeta koji propadaju, nego navješćujemo mudrost Božju, u otajstvu sakrivenu, onu koju predodredi Bog prije vjekova za slavu našu. Dragi gledatelji, ovo je biblijski tekst na koji će se osloniti današnja kateheza Pape Franje. Moramo primijetiti da je sa prošlome srijedom Papa završio niz kateheza o sakramentima. Prošle srijede govorio je o sakramentu ženitbe i dao je mnogim supružnicima jednu prekrasnu formulu za uspješan brak, a to su tri čudesne riječi koje će vam pomoći u vašem bračnom zajedništvu. Hvala, oprosti i molim. S ovom današnjom temom, dakle temom mudrosti, možemo samo naslutiti da će Papa zapravo krenuti govoriti o onome što je jednom najavio, a to je da je potrebno raditi kateheze o darovima Duha Svetoga, jer Duh Sveti kao treća božanska osoba kao da je zaboravljen. No, idemo redom, pričekat ćemo papinu riječ, a jedan mali uvod da će nam pater Tomislav, ova Pavlova poslanica Korinčanima, govori o mudrosti Božje koja se potpuno razlikuje od mudrosti ljudske. Kakva je Božja, a kakva je ljudska, pater? Pa evo, Božja bi bila ona koja se tiče ljudskog srca. A ljudsko srce samo po svojoj konstituciji, tako na Sveto pismo uči, ono je mjesto gdje prebiva Duh Božji. I prava mudrost ima veze s Duhom Božjim. Dok ova ljudska, ovo zemaljska mudrost, ona bi mogla sličiti više ne mudrosti kao mudrosti, nego jednoj vrsti nadmudrivanja. Zato je i Sveto pismo lijepo reklo da njezina snaga nije niti u snazi mišića, niti vlastodržaca, nego je nešto posve drugo. I onda tu mudrost shvatiti onako kako ju Sveto pismo nama prenosi, to je stvarno jedan dar, ali onaj koji ga primi doista može od njega i profitirati jer je onda u posebnoj vezi s Gospodinom. Jako je lijepo čitati recimo u Starome Zavjetu kako izabrani narod razmišlja o toj mudrosti. To je vrijeme daleko od grčke filozofije, dakle imamo jednu intimu ljudske duše gdje starozavjetni čovjek moli za pronicavo srce kako bi razlikovao dobro od zla. Dakle, ta mudrost je nešto što se apsolutno tiče života. Ne bi to bilo nešto kao isprazno filozofiranje, mudrovanje o stvarima koje se ne tiču naše svakodnevice. Međutim, baš tražimo pronicavo srce za razlikovanje dobra i zla. Vidite, često molimo i sami u svojim molitvama za vrijeme svetih misali smo potaknuti moliti za one koji s nama upravljaju, za upravitelje naroda i država. I onda molimo Gospodine, podaj im pronicljivo srce. Vidite, baš u Starom Zavjetu kod izraelskih kraljeva, to je bila jedna odlika koju su i sami molili da bi dobili tako pronicljivo srce. I onda je uvijek narod igrao, ja ću reći, na takvu kartu i bio sretan ako bi im upravitelj ili kralj imao tu kvalitetu. Ja vjerujem da se ona dade rastegnuti na današnje vrijeme i da i molitva koju sami upućujemo ima svoje opravdanje. Da i oni koji evo i nama upravljaju, dao Bog kad bi imali te Božje mudrosti, mudrosti Duha Svetoga. No, da ne odemo predaleko, da ne prozivamo samo druge. Mislim da je dar mudrosti potreban na životu svakoga od nas, pogotovo kada se donose neke odluke. A opet tu onda surađujemo sa Duhom Svetim, a on je nažalost zaboravljen. Pa, Duh Sveti je savjetnik. Prepoznati volju Božju uvijek je jedan veliki kršćanski, ako hoćete, ljudski napor, gdje se mnogi pitamo kako mogu znati što učiniti, kako pravi korak napraviti. Obično znadem reći da volju Božju možemo iščitavati lakše unatrag nego unaprijed nakon jednog proživljenog iskustva. Ali evo tu
kad gledamo o toj mudrosti koja nam je svima potrebna, ja bi ju spojio i sa jednim strpljenjem. Da pustimo Boga da preko našeg bića, preko naših riječi, preko naših koraka bude djelatan. Dakle, Božja mudrost ne trpi zaletavanje, nego evo strpljiva očekuje, to je blagi lahor. Moram priznati, obično kad se govori o mudrosti, pa i u Bibliji, pogotovo u Starom Zavjetu, vidimo da se ona vezuje uz stare ljude, da traži određeno životno iskustvo, pa i sjede vlasi ako treba. A mogu li mladi ljudi biti mudri? O to me uvijek zanimalo, vjerujem da to zanima i naše gledatelje. Pa ja mislim da mogu biti mudri, ali mudrost mladih ljudi je drugačija. Možda mladi ljudi su brži, spretni i možda i u tim svojim koracima znaju koji puta i pogriješiti. Zato je dobro imati tu brzinu, tu spretnost, ali ipak ne odbaciti starije. Ne znam, nešto je bilo rečeno čak da će Sveti Otac za vrijeme Velikoga tjedna na Veliki četvrtak, ako imam pravo, upravo prati noge ove godine starim ljudima. Vidite kako daje znak da stare ne smije se zaboraviti, od njih treba učiti jer njih je život satkao i ono što možda nisu školom namrijeli, iskustvo im je donijelo iz kojega se itekako puno može naučiti. Kada ste spomenuli evo Svetoga Oca, on zaista poput mudraca iz Svetoga pisma daje savjet, ali na vrlo jednostavan način, i to ne koristi uvjerljive riječi ljudske mudrosti, nego isključivo evanđelje. I držati se pisma, i to je nekako tajna njegovoga uspjeha. Evo, dragi gledatelji, samo ćemo se kratko prisjetiti što je Papa učinio u nedjelju nakon Angelusa. On je dao na Trgu Svetoga Petra vjernicima koji su bili ondje podijeliti novi zavjet. I to zašto? Kaže Papa, stalno vas potičem, čitajte Sveto pismo, pa evo vam jedan mali priručni novi zavjet da ga uvijek imate u džepu, da se uvijek možete konzultirati sa riječju Božjom i onda je živjeti mudro i pronicavo od strane Svetoga Oca. Evo, doslovno je potaknuo ljude na čitanje pisma, govoreći da će tada sjeme riječi uroditi plodovima. A u zamjenu za taj dar, rekao je Papa, učinite neko dobro djelo, djelo nesebične ljubavi. Eto koliko je mudrost, ona biblijska, ona Božja, itekako provediva u djelo, u naša konkretna djela. Neka nam danas bude na pomoći i ovaj poticaj pisma iz prve Pavlove poslanice Korinčanima, ali i kateheza Svetog Oca Franje, što ćemo je slušati, kao i 50 tisuća vjernika koji su na Trgu Svetog Petra u Rimu. Reći ćemo da je jutro u Rimu bilo kišovito, međutim to ne smeta mnogim roditeljima da sa svojim mališanima dođu do Svetoga Oca i onih 30 minuta pred početak ove opće audijencije bili su zapravo dirljivi susreti gdje je Papa u svoje naručje primao djecu svih boja kože, svih jezika. Onda je u jednom trenutku sišao sa džipa među argentinsku skupinu mladih, pa je tu bilo fotografiranja preko mobitela, tableta. To su bile divne uspomene, ne samo divne za vjernike, već i za Svetog Oca koji voli takve stvari. A onda smo u jednom trenutku uhvatili njegovo dobacivanje dresovima, mislim da je bio argentinski, tako nešto. U svakom slučaju, Papa je danas jako dobro raspoložen, ali ima onu mudrost koja nam je potrebna i puno toga možemo naučiti od njega. Pa vjerujem, dragi gledatelji, da će vam i današnja kateheza biti jedan mali duhovni vitamin u ovoj našoj pripremi za Uskrs, ali i u kvalitetnijem življenju našega vjerničkog života. Na Trgu Svetog Petra, evo, čuli smo sada na nekoliko jezika tekst Svetoga pisma, sada slušamo Papu. Draga braćo i sestre, dobro vam jutro. Započinjemo danas slijed kateheza o darovima Duha Svetoga. Znadete da Duh Sveti čini dušu, žilu kucavicu crkve i svakog pojedinog kršćanina. To je ljubav Božja koja čini naše srce njegovim prebivalištem i ulazi u zajedništvo s nama. Duh Sveti stoji uvijek s nama, stalno je u nama, u našemu srcu. Sam Duh poseban je dar Božji.
È un regalo di Dio. Jedan dar je Božji. A sua volta comunica a chi lo accoglie. Koji na svoj način nam otkriva razne darove Božje. La chiesa ne individua sette. Crkva razlikuje sedam darova. Numero che simbolicamente koji na jedan simboličan način označavaju puninu, potpunost. Sono quelli che si apprendono quando ci si prepara. Oni su oni o kojima razgovaramo kada se pripremamo na sakramenat svete potvrde i zazivamo ih u staroj molitvi u himnu Duhu Svetomu. Ti darovi su mudrost, razum, savjet, jakost, znanje, pietà e timore di Dio. Pobožnost i strah Božji. Il primo dono dello Spirito Santo secondo questo elenco. Prvi dar Duha Svetoga po ovome popisu je dakle mudrost. Ne radi se samo o ljudskoj mudrosti. Koja je saggezza umana è frutto della conoscenza. Plod spoznaje i iskustva. Nella Bibbia u Bibliji govori se o Salomonu u trenutku njegova krunjenja za izraelskog kralja. Boga je zapitao što želi. Mudrost je upravo ovo. Milost da bi se mogle vidjeti stvari Božje, očima Božjim, vidjeti svijet, situacije, probleme i to s očima Božjim. To je mudrost. Jednom gledamo stvari onako kako nam odgovaraju, gledamo ponekad s ljubavlju, nekad s mržnjom. To nije gledanje očima Božjim. Mudrost je ono što čini Duh Sveti u nama, jer vidimo tako sve stvari s očima Božjim. I to je dar mudrosti. Naravno da taj dar dolazi iz jedne intimnosti s Bogom, posebno kod odnosa s Bogom, kao odnos djece sa Ocem. Kad smo u zajedništu s Gospodinom, Duh Sveti kao da čini da se naše srce tako složi da bi moglo prihvatiti njegovu ljubav i njegovu naklonost. Lo Spirito Santo rende allora Duh Sveti čini dakle kršćanima, kršćanina jednom mudrom osobom. Questo però to da kako nije u smislu da bi se dao odgovor na svako pitanje, za svaku stvar, za sve ono što bi se moglo znati, ma u smislu da se zna Boga, da se poznaje Boga. Nel senso che sa di Dio, sa come agisce Dio. Kako bi se znalo kako Bog djeluje. Quando una cosa è di Dio, da se zna što je od Boga, od onoga što nije od Boga. Questa saggezza. Znati tu mudrost. Che Dio dai nostri cuori. Koju Bog daje našim srcima. Il cuore di l'uomo saggio in questo senso ha il gusto e il sapore di Dio. Takvo srce zna i prepoznaje okus i miris Božji. Stoga je vrlo važno u našim zajednicama da su kršćani upravo takvi. Sve u njima govori o Bogu i postaje lijepi i živi znak njegove prisutnosti, njegove ljubavi. Tu stvarnost ne možemo improvizirati, ne možemo se sami za sebe osigurati. To je jedan dar Božji koji nas sve čini poslušnima njegovu duhu.
possiamo ascoltarlo, non possiamo ascoltarlo. Dakle, sve ovisi o tome možemo li ga slušati u svojemu srcu ili ga pak ne možemo slušati. To je put mudrosti. Tako se daruje mudrost Božja, koja vidi s očima Božjim, osjećati ušima Božjim, ljubiti Božjim srcem, prosuđivati stvari sa sudom Božim. To je mudrost koju nam daruje Duh Sveti. I svi je možemo imati. Potrebno je samo zamoliti od Duha Svetoga taj dar. Zamislite jednu majku u svojoj kući sa svojom djecom. Jedan čini jednu stvar, drugi pak misli o nečemu drugomu. A majka mora trčati od jednog do drugog i razmišljati o njihovim problemima. Kada se majke umori, te viču na djecu. Koja je mudrost? Je li mudro vikati na djecu? Što kažete vi? Da li je mudro ili nije? Naravno da nije. Kada majka uzme dijete i kada ga poučava blago i objašnjava mu što sve treba učiniti s puno strpljenja, to je mudrost Božja, da. I to je ono što nam Duh Sveti daruje u životu. Isto tako u braku. I due sposi, dvoje zaručnika, zaručnik i zaručnica, svađaju se. Što onda? Ne gledaju se. I ako se gledaju, gledaju se sa vrlo ozbiljnim licem. Da li je to mudrost Božja? Naravno da nije. Ma ako prođe vrijeme, pa evo, zaboravimo, pa činimo onda mir. Kada se u miru ide dalje, to je mudrost. To je dar mudrosti. Kad se dođe u kuću, kada je u odnosu s djecom, u odnosu s nama. I to se ne može naučiti. To je dar Duha Svetoga. Zbog toga ga trebamo tražiti, moliti od Gospodina da nam dade dar Duha Svetoga, dar mudrosti. I ta mudrost Božja će nas poučiti gledati očima Božjim, osjećati srcem Božjim i govoriti riječima Božjim. I tako s tom mudrošću pođimo dalje, gradimo crkvu, gradimo obitelji i tako ćemo se svi posvetiti. Molimo stoga danas dar mudrosti, kao i Majka Božja koja je mudrost, prijestolje mudrosti, neka nam dade taj dar. Hvala vam lijepa. Dragi gledatelji, bila je ovo izuzetno zanimljiva kateheza Pape Franje na temu mudrosti. Pre Tomislave, hvala vam lijepo što ste preveli. Papa je bio jako, jako spontan. Spontan je bio. Ali ono što moramo primijetiti, ne znam kako vi, dragi gledatelji, ali ovo što je Papa rekao, mislim da možemo primijeniti zaista u svoj život. Pa možemo vidjeti svoj odnos s djecom, pa možemo vidjeti svoj odnos sa supružnikom, pa onda vidjeti te udaljene poglede kada nastane neki kršulom u komunikaciji, kako se događa udaljavanje. Zapravo, govor o mudrosti, o Duhu Svetom toliko je primjenjiv na našu svakodnevicu, a Duh Sveti bude obično zaboravljeni Bog, kako ga je nazvao profesor Ivan Golub, koji je dugi niz godina predavao baš dio teologije koji govori o Duhu Svetom. A on je taj koji utječe na naše odnose, koji daje mir, koji daje pronicljivo srce da razlikujemo dobro i zlo. I zbog toga što je djelovanje Duha Svetoga i njegovih darova u našem životu pomalo zaboravljeno, Papa Franjo odlučio je evo kateheze kroz idućih nekoliko srijeda posvetiti upravo darovima Duha Svetoga.
Dok se u Vatikanu donose sada sažeci na drugim jezicima, trenutno je u tijeku sažetak kateheze na francuskome. Bratomislave, možemo mi malo dati našim gledateljima upute kako s Duhom Svetim, odnosno s ovim darovima. Svi bismo naime željeli biti mudri, u to nema sumnje, ali ne smijemo zaboraviti da crkva daje tu mogućnost da zaista primimo puninu darova Duha Svetoga, dakle i mudrost. Tako je, sakramena Duha Svetoga ili svete potvrde posljednji u nizu od tri sakramenta kršćanske inicijacije koje zaokružuju, da velimo tako, i kršćansku formaciju u tom formalnom smislu. Nakon sakramenta krštenja, svete pričestije ili euharistije, ali evo Papa govori pa ćemo prevesti. Pozdravljam hodočasnike francuskog govornog područja, posebno pristigle iz Francuske, Belgije, Luksemburga. Poziva vas da postanete mudri i to po srcu Božjemu. Nismo kršćani bez okusa, već naš život treba imati uvijek okus evanđelja i miris Kristov, kako bismo mogli drugima podariti njegovu ljubkost i njegovu ljubav. Da ne budemo kršćani bez mirisa i bez okusa, Duh Sveti nam pomaže. Evo, vratimo se još malo krizmanicima. Dakle, oni primaju taj dar, ali nažalost priprema za krizmu, odnosno sakrament potvrde, danas je s obzorja izgubio te darove koje Duh Sveti daje. Sve se pretvorilo u trku za restoranima, darovima, sve ono sporedno, a ono bitno nam promiče. Da, imate pravo. To je doduše jedan vidik toga, gdje uvijek ono što je vidljivo, opipljivo, čujno, glasno, kao da preuzima primat. A iz Svetog pisma i sami znamo na koji način Duh Boži djeluje. On djeluje vrlo tiho, neprimjetno i onda možda i sami ne bismo smjeli zaboraviti da se i primanje Duha Svetoga događa u tišini, da Duh Sveti djeluje. Dakle, niti mi ljudi ne možemo sve kroz pripravu obaviti, nego treba i Bogu dati priliku da djeluje u nama. Jer kad se samo zamislimo da ti krizmanici primaju sakramenat svete potvrde u najosjetljivijoj životnoj dobi, 14, 15, 16, 17 ili 18 godina, pa zar ne trebaju baš Duha Svetoga da bi to vrijeme koje je toliko turbulentno za razvoj čovjeka prođu što je više moguće neozlijeđeni. I tu Duh Sveti djeluje, dakako, uz pomoći kršćanske zajednice u kojoj ti mladi rastu, gdje se onda i mi trebamo i sami, i svećenici, i vjernici, pitati kako svjedočanstvo dajemo. Jer u svima nama stanuje Duh Sveti i potiče da donosimo plodove, i to plodove duha. Dakako da je onda i sakramenat svete potvrde jedan veliki upitnik za ispit savjesti cijeloj crkvenoj zajednici, kako svjedočanstvo dajemo, ali isto tako i mladima, evo, da otvore svoja srca da bi ga primili. Obično teologija kaže da Duha Svetoga ne možemo zamisliti. On sigurno nije golub, nikakva ptica, niti zraka, sunca, ni ništa. Možemo ga samo kroz slike opisati, ali kroz djelovanje ga možemo najviše prepoznati. A to djelovanje, ako živimo već Kraljevstvo Božje ovdje na zemlji, onda se vidi u našim međuljudskim odnosima i za to moramo zazivati njegovu pomoć. Ali dobro da ste podsjetili, evo, na krizmanike u našim župama. Evo sad nakon Uskrsa krenuće, kako se to kaže, sezona slavlja sakramenata, odnosno priče i krizme, ali da ne ostane sve samo na vanjskoj razini, treba malo podvući ovu dimenziju unutarnju. Apsolutno, apsolutno. Dakle, to smo svi pitani. To ne samo krizmanici, oni apsolutno odgovaraju kad ih se pita, ali... Dakle, njima je to malo teže razdoblje, se treba i pripremiti, nešto znati i tako dalje, ali samo slavlje, to su predivna slavlja, ti trenuci, te šutnje. Pazite, to je jedan trenutak za jednog mladog čovjeka prema kojemu stremi. Ako samo zamislimo da je na vjeronauk ili na župnu katehezu 8 godina i sprema se za to, to je vrhunac kršćanskog života mlade dobi, gdje onda polazi u svijet, što sami znamo iz dvorane posljednje večere, gdje su se i duhovi dogodili, učenici do tada u strahu, hoće li izgubiti život, od tada neustrašivi. Evo, nakon sažetka na engleskom... Pozdravljam hodočasnike engleskog govornog područja prisutne na ovoj audijenciji, na poseban način pristigle iz Engleske, Švedske, Norveške, Finske, Filipina, Zimbabva, Australije, Sjedinjenih Država.
Nad sve vas i na vaše obitelji zazivam darove Duha Svetoga za jedno plodonosno slavlje velikoga tjedna koje je tako blizu. Gospodin vas blagoslovio. Bio je to pozdrav vjernicima engleskog govornog područja. Sada ćemo čuti i sažetak na njemačkom jeziku. Ali vi ste, Fratomislave, spomenuli jedan čudesan grad sada. I moramo to reći da je Jeruzalem rodno mjesto svakog kršćanina. I zbog otajstva Isusa Krista koje se ondje dogodilo, ali i zbog rođendana crkve. A evo prije tjedan dana vratili ste se iz toga svetoga grada i to ondje ste bili s razlogom. Možemo li to našim gledateljima samo kratko reći? Pa bilo je nešto o tome govora i na samom Laudatu HR i na televiziji vašoj. Dakle, treba spomenuti da smo prije tjedan dana otkrili spomen ploču bosansko-hercegovačkim Hrvatima u Gecemanskom vrtu, evo koji su prije 333 godine kupili Gecemanski vrt i darovali ga Franjevcima. I zahvaljujući njima, dakle tim svojim sunarodnjacima iz Sarajeva, danas možemo nesmetano doći u Gecemanski vrt, mjesto muke gospodnje, tamo se moliti, razmatrati nad mukom gospodnjom i kao što je baš bilo rečeno tih dana od kustoda Svete zemlje, koji je spomenuo da se nekoć za vrijeme Otomanskog carstva u Jeruzalem dolazilo bez putovnice, danas doduše putovnica treba, ali on nam je kao evo, Hrvatima zajamčio od danas, dakle od tog 29. ožujka 2014. godine, vi se s punim pravom možete osjećati ovdje kao kod svoje kuće. Tako da možemo reći da smo dobili dvojno državljanstvo, ne samo po pripadnosti crkvi u kojoj Duh Boži daje državljanstvo, jer se svi osjećamo kući, kao u svoje kuće, nego evo kako je to i kustod rekao. Možda bi naši gledatelji trebali bolje razumjeti situaciju ako kažemo da jedno je imati kršćanska mjesta u kršćanskoj zemlji kao što je Hrvatska, a drugo je sačuvati kršćanska mjesta tamo gdje su kršćani manjina kao što je slučaj u Jeruzalemu, jer nažalost dvorana posljednje večere, ondje gdje je rođena crkva, zapravo nije sakralni liturgijski prostor gdje bismo mogli recimo slaviti misu, spomen na posljednju večeru i slično. I to je u stvari otvorena rana svetoga grada Jeruzalema, što kršćanska mjesta nisu kršćanske svetinje u smislu obrednosti i sadašnjih slavlja. Tako, dvorana posljednje večere, nama tako sveto mjesto, evo, i s obzirom na Euharistiju, s obzirom na sveti red, koji je isto tamo ustanovljen, na koncu konca je rođendan crkve se dogodio tamo, događaj duhova. Danas je više izložbeni prostor gdje doduše sve religije dolaze, i židovi, i muslimani, i kršćani, svi to pohađamo i vrlo smo tamo skromni i vrlo smo tihi dok molimo, jer ne smijemo glasno moliti, onda se povučemo možda u koji kut, pročitamo odlomak iz Dijela apostolskih o događaju duhova. I znate da možda je to čak jedna pobožna vježba, jer kad je čovjek svoj na svome, slobodan, možda je previše i moćan. A tamo nas se uči baš poniznosti da se vjera živi u svome srcu, a svjedoči onda u svojoj kući. Idemo sada pozdraviti vjernike njemačkog govornog područja. Pozdravljam hodočasnike njemačkog govornog područja na poseban način, studente, krizmanike, ministrante. Molimo darove Božje, darove mudrosti, sve dok kako naš život ne bi bio bezokusan, ma već imao okus Božji. Sve dok nas Duh Sveti ne povede kako možemo razlikovati dobro od zla i poznati i priznati Boga u cijelome svom životu i govoriti o njegovoj ljubkosti i ljubavi svojim bližnjima. Gospodin vas sve blagoslovio. To je za vjernike koji koriste njemački jezik. Sada će papa doći na svoj domaći jezik španjolski u kojem se tako dobro osjeća i vrlo jednostavno komunicira, pogotovo sa skupinama vjernika na Trgu Svetoga Petra, kao što je to bilo i ovoga jutra kada je silazio sa automobila i lijepo na španjolskom domaću da ga svi njegovi razumiju pročevrljao koju riječ i napravio koju fotografiju. Mi se vraćamo ovom približavanju teme mudrosti koja je danas tema kateheze Svetog Oca Franje. Fratomislave, ako spojimo to dijelo koje su učinili braća Brankovići 1600
1981. godine, a to je kupnja Getsemanskog vrta, evo u svjetlu današnje kateheze o mudrosti zaista možemo reći da je to bio jedan mudar čin, jer su sačuvali kršćansku svetinju, koja je evo i Hrvatska, i za nas. Danas rijetko tko čini nešto da razmišlja, ostavit ćemo to za generacije za 100, 200 i 300 godina. Očito je ovdje moralo biti neko nadahnuće s neba. Pa oni su osjećali, vidite, potrebu. To je vrijeme drugačije bilo nego li je današnje. Kršćani su u Jeruzalemu bili manjina. Bosna, tadašnja Hercegovina, pripada Otomanskom velikom carstvu koje se praktički proteže ovdje od naših granica pa daleko na Bliski istok, na Periziju i dalje. I oni osjećaju potrebu te crkve jer i žive i sami u teškoćama i nisu sebični. To je vrlo bitno za naglasiti. Oni znaju ako daju da će primiti. A upravo tu Duh Sveti to potiče i možemo mu čak i dati te i nadnaravne konotacije. Dakle, oni su se dali savjetovati Duhom Božjim i odlučili su se na taj nesebični čin. Vidite, govorilo se o njima trojici kroz tih 300-tinjak godina, ali ne puno. I onda kad možda i sami nekad očekujemo rezultate odmah, oni ne dolaze, mi se znademo razočarati. A baš danas papa u toj katehezi svoje kaže, kad se obraća onoj majci koja je možda ljuta zbog svoje djece, što je kaže? Budi strpljiva. Tako evo, to naše i njihovo kršćansko strpljenje se u ljudskim mjerilima isplatilo. Mi beremo ili kupimo plodove onoga što su naša braća u vjeri nekoć posadili. Tako da je to i poticaj svima nama na jednu nesebičnost, na jedno davanje, na jedan poseban odnos prema bližnjima koje čak niti ne poznajemo. Papa je u ovim trenucima, poštovani gledatelji, evo kratko govorio da je krenuo sa serijalom Kateheza o darovima Duha Svetoga. Papa to sve govori španjolskim jezikom, sve što smo do sada čuli. A nakon španjolskog još će biti portugalski, arapski, poljski i onda talijanski. Evo samo jedna mala digresija da znate što se događa na Trgu Svetoga Petra dok mi govorimo o daru mudrosti koji nam je svima potreban. Pater Tomislav, sad kad ste rekli tu ključnu riječ strpljenja i papa je to rekao u svojoj katehezi, čini mi se da je tu odgovor na ono moje pitanje, može li mlad čovjek biti mudar? Pa, može, kada stiša nestrpljenje, možda i može. Može, kako ne. A možemo li izmoliti taj dar mudrosti? Evo, papa sam kaže koliko je potrebno u molitvi, u toj kontemplaciji, prepoznavati Boga, zazivati Duha Svetoga da nam da taj dar mudrosti. Kako moliti za dar mudrosti? Sjećam se jednog svog subrata koji je upravo govorio, veli, susreo se s jednom osobom koja nije mogla oprostiti svome bližnjemu. I onda ju je poveo iz ispovjedaonice tu osobu i rekao sad idemo skupa i kleknut ćemo pred oltar i molit ćemo. Dakle, nekad stvarno treba na koljena jer i papa sam kaže da neke stvari ne možete naučiti, ne možete isteći, nego ih trebate izmoliti budući da su dar, a dar je nezasluženi dar. Tako da evo, kad pitate kako, ja vjerujem da za nas kršćane drugog puta nema. To je molitva jer tu se i srce lomi, ali isto tako i mekša. Postaje onako kako ga Bog želi, da bude srce Božje, da budu osjećaji Božji, da budu riječi Božje. Jer je to sve povezano i onda kako veže, tako i stvara i donosi plodove. To je ona teologija Patra Bonaventure Dude, teologija na koljenima. Jel? Tako, vjerujem. I ta se polaže cijeli život. Kada govorimo o tome kako moliti za dar duha mudrosti, mislim da nam zaista psalmi tu mogu biti od velike koristi, dragi gledatelji, ali ima jedna prekrasna molitva za mudrost koja se nalazi u knjizi mudrosti u 9. poglavlju. Rado bih vas uputila na tu molitvu, pogotovo kada trebate donositi neke životne odluke, kada ste nesigurni ili u nedoumici ili kada započinjete neka velika djela, kao što je recimo slučaj jedne internetske televizije. Ta molitva kaže: Bože Otaca naših i Gospode milosrđa, daj mi mudrost prisjednicu svoga prijestolja. Pošalji je s nebesa svetih i otpravi od svoga slavnoga prijestolja, da uzame bude i potrudi se sa mnom da spoznam što je tebi milo. Jer ona sve zna i razumije, ona će me voditi u pothvatima mojim i štititi svojom moći.
Iz ovoga teksta knjige Mudrosti vidimo da je ona nešto što iz Božjega bića dolazi nama, dakle kao i ljubav, jedan neizmjeran dar koji nam pomaže ovaj život živjeti na Božji način i gledati na njega Božjim očima. Petar Tomislav, a kako dobiti Božje oči, odnosno od čega moramo očistiti naš pogled, kakve ljuske skinuti, koliko se toga nagomila nekako kroz naš život? Papa uvijek provocira, vidite, i ovim svojim spontanim današnjim nastupom možda je nas je ostavio zatečenima. Vidite, uvijek mi navlačimo na te oči Božje ili na uši Božje nekakve navlake. Čovjek je stvoren kao biće koje može i osjećati i čuti Boga, ali ko zna zbog kojih interesa, sklonosti, navika, navlači na to Božje nešto drugo i ne želi biti ono kakvim ga je Bog stvorio. Dakle, ja bih se usudio reći, vratimo se početku. Vratimo se početcima. Budimo ono što jesmo i ja vjerujem da će biti onda i puno, puno lakše. Evo sada za vjernike portugalskoga jezika. Dragi hodočasnici portugalskog govornog područja, dobrodošli. Dok vas pozdravljam na poseban način vjernike iz Brazile, iz Belema i iz Rio Bonite, kao i sve sveučilištarce iz Portugala. Od srca vam želim da rastete u mudrosti koja dolazi od Boga, sve dok nećemo moći uspjeti prepoznavati Božje stvari. Isto tako, kako biste mogli sami svjedočiti drugima njegovu ljepotu i njegovu ljubav, neka na vas i na vaše obitelji siđe obilje njegovoga blagoslova. Dok vjernici u Vatikanu pozorno prate sažetke papine kateheze na svojim jezicima, dragi gledatelji, ja ću vama skrenuti pozornost na jedan novi sadržaj koji možete naći na našoj internetskoj stranici www.laudato.hr. Naime, zanimanje za papu Franju iz tjedna u tjedan raste i prisutno je u cijelome svijetu, pa tako i u našemu hrvatskom narodu. I samo za vas, Laudato internetska televizija pripremila je ekskluzivno televizijsku premijeru dokumentarnog filma Tko je papa Franjo? Preporučam da pogledate ovaj film, 40 minuta traje, a tu možete vidjeti čime sve iznenađuje papa Franjo svijet. To je bliski papa iz daleke zemlje koji osvaja milosrđem i poniznošću. Laudato internetska televizija ovaj film preporučuje i ostvarila ga je u suradnji sa španjolskom neovisnom televizijskom i producentskom kućom Goya Produkcija. Evo, želim vam ugodno gledanje. Kad završi recimo ova audijencija, onda pogledajte dokumentarni film Tko je papa Franjo. Mi se vraćamo još ovoj mudrosti koju zaista možemo učiti od Svetoga Oca i vi ste rekli, evo, frat Tomislave, koliko nas je zadivio svojom spontanošću i svojom jednostavnošću, ali mudraci nisu nedodirljivi ljudi, nego baš to, ono Božje spustiti na jednostavno, blisko. I ovi konkretni primjeri majke, supružnika koje je papa upotrijebio u katehezi izazvali su pljesak na trgu. Da, kako da jesu, jer spomenuli jesmo da modro se ne može na sveučilištu naučiti, nego to ona je satkana životom, iskustvo čini s jedne strane, ali trebamo i sami priznati da i razlikujemo neke ljude kao da im je nešto od Boga dano i zato i papa je danas spomenuo da je mudrost dar. Neki vas ljudi naprosto zapanje svojim jednostavnošću i svojom mudrošću da se pitate odakle izvlače sve to. A najobičniji ljudi, obično kažemo ljudi bez škole, dok drugi pak koji su vrlo školovani, očekivali bismo neku mudrost, redovito znaju, ja ću ovako reći, zakomplicirati stvari i onda ostavljaju vas praznih ruku. Dođete s velikim iščekivanjima, a odlazite posve prazni. I tu se onda isto može reći kako Bog djeluje, kako ostavlja traga, evo, u ljudskim dušama i to posebno onim, kako bi Evanđelje reklo, siromasima duhom, koji se nekako zadovolje s onime što je Božjim, a evo, ne mudruju previše po ljudsku. Moramo reći da je Isus Krist bio to utjelovljenje Božje mudrosti o kojoj, evo, čitamo u Starome zavjetu, ali to je mudrost koju razumiju maleni, ne oni mudri od ovoga svijeta. Baš evo, Pavao to u ovom tekstu s kojim smo počeli katehezu naglašava.
maleni da razumiju tu riječ mudroga čovjeka. Obično naše predrasude su takve da mislimo da je mudar onaj kojega nikog ne razumije. Nikoga ne razumije. Čujte, to je trend badala današnjega svijeta, jer i kultura i mediji nas vode. Oni nas navode da povjerujemo na nešto što bi trebalo biti mudro, ali evo i Sveti Otac kaže da se mudrost u Bogu nalazi. Prebacujemo sada arapski na pellegrini di lingua araba. Upućujem srdačan pozdrav i dobrodošlicu hodočasnicima arapskog govornog područja, na poseban način onima pristiglima s Bliskog istoka, na poseban način patrijarhalnom vikaru latinskom za Izrael, monsignoru Giacinto Marcuzzu, koji je pristigao popraćen grupom biblijskih animatora. Neka nas Duh Sveti sve pouči i neka nam podari mudrost, istinu, i to Kristovu istinu. Zazivajmo ga često kako bi nas mogao voditi putem pravih učenika Isusovih. Gospodin vas blagoslovio. Ovo obraćanje vjernicima s Bliskoga istoka, poštovani gledatelji, prilika je da vam skrenemo pozornost na to kako kršćani žive na Bliskom istoku. Bratomislave, vi ste i vodič po svetoj zemlji i svaki odlazak ondje sa bilo kojom hodočasničkom skupinom, prilika je da se mi Hrvati uvjerimo koliko je nama ovdje dobro, odnosno koliko je lijepo biti u većinski kršćanskoj zemlji. Da. A u manjinski kršćanskoj zemlji, što ne bismo očekivali, ali takva je situacija baš konkretno u Izraelu, potpuno je drugačije. I zbog toga u Velikom tjednu mi prikupljamo i pomoć za te kršćane. Možete nam ujasniti Veliki to? Veliki petak nama kršćanima koji živimo na ovome području daje priliku iskusiti to, tu brigu za našu braću i sestre koja trpe na Bliskom istoku, jer skupljamo svoje darove, novčane priloge da bi oni mogli preživjeti s jedne strane, ne u ovom egzistencijalnom smislu da su gladni kruha ili pića, nego im omogućavamo obrazovanje, zdravstvenu skrb im omogućujemo. Onda tu se osjeća isto to zajedništvo koje su kršćani od vajkada njegovali, brigu za svoju braću i sestre u vjeri, dok mi recimo u Hrvatskoj konkretno možemo reći da iako u kriznim trenucima živimo, ne osjećamo toliku ugrozu. Ali recimo kad se sjetimo čak i naših sunarodnjaka u Bosni i Hercegovini, usudio bih se reći da situacija sa crkvom u Bosni i Hercegovini je slična onoj koju žive kršćani u svetoj zemlji. Tako da evo imamo i braću koja su nam vrlo blizu, a možda i na njih puno puta zaboravljamo. Ali evo, zahvaljujući i našim biskupima, postoje tjedan solidarnosti, konkretno sada je nedavno bio, kada smo i za njih molili, za njih sakupljali pomoć, jer na koncu konca to je obveza koju imamo mi, koji slobodnije možemo ispovijedati svoju vjeru. Dragi gledatelji, ako ikada možete uštedjeti da biste pošli u svetu zemlju, toplo vam preporučam to hodočašće, jer tim dolaskom u za nas svete gradove i krajeve pomoći ćete opstanak kršćana. Kada smo nedavno razgovarali sa Frasinišom koji je trenutno na službi u Nazaretu i pitali ga konkretno kako oni upotrebljavaju novčana sredstva koja ondje stižu za pomoć kršćanima, kaže ne samo za škole, ne samo za bolnice, ne samo za župe, nego doslovno gradimo zgrade kako bi kršćanima omogućili da i fizički ostaju ovdje, jer fizička nazočnost kršćana u svetoj zemlji za nas svetim mjestima znači i očuvanje tih mjesta u kršćanskim rukama. Kada kršćana ne bi bilo, tada bi naše svetinje postale muzeji, što se konkretno dogodilo evo i sa crkvom u Zašašće Isusova, odnosno to više nije katolički kršćanski prostor, već više muslimanski. Dakle, mjesto gdje je Isus posljednji korak na zemlji učinio, više nije u kršćanskim rukama. Zato moramo biti čuvari toga. Evo, pozdrav vjernicima iz Poljske. Pozdrav vjernicima iz Poljske, predragi, dok se pripravljamo živjeti tajne Uskrsa Kristova, zazivamo Duha Svetoga i njegov dar mudrosti, božansko svjetlo, u kojem ćemo biti
spremni razlikovati dobro od zla, kako bismo mogli iskusiti njegovu blizinu i svjedočiti drugima ljepotu i njegovu ljubav. Neka njegov blagoslov vas zauvijek prati. To je poruka, odnosno sažetak bio na poljskom jeziku i pozdrav vjernicima poljskog govornog područja. Kada spominjemo Poljake, naravno da moramo reći da se i Rim i Vatikan priprema za kanonizaciju pape Poljaka Ivana Pavla II. Kao i pape Ivana 23. Tim povodom i naši se brojni vjernici na tisuće njih pripremaju za hodočašće u Rim. A što će se događati po rimskim župama? Biće recimo 26. na večer molitveno bdjenje, a postulatori kauza za proglašenje svetima 22. travnja susrešće se s mladima u Bazilici svetog Ivana Lateranskog. Svi kažu da će to biti istinsko slavlje vjere. I sada još kratka poruka vjernicima talijanskog jezika. Evo, svećenik uvijek u svakom obraćanju Svetome Ocu predstavlja vjernike koji su pristigli iz raznih područja, isto tako obećajući u ime pristiglih hodočasnika molitvu za Svetoga Oca, i onda nakon što predstavi pojedinu grupu, onda govori o tome da će se molitva, odnosno audijencija, završiti molitvom Gospodnjom, uputiti poslije papinski blagoslov kako na obitelji, na pristigle hodočasnike, na poseban način na djecu, bolesne, na sve one koji osjećaju teškoću u svojemu životu. Isto tako blagoslov će Sveti Otac dati na predmete pobožnosti, bilo na križeve, krunice i sličice. I sad ćemo čuti Svetoga Oca. Lunedì scorso, prošli ponedjeljak u Homsu u Siriji ubijen je poštovani otac Franz van der Lugt, moj subrat Isusovac iz Nizozemske, star 75 godina, koji je došao u Siriju prije otprilike 50 godina, koji je uvijek činio dobro drugima i to besplatno i s ljubavlju. I zbog toga je bio ljubljen i poštovan kako od kršćana, tako i od muslimana. To brutalno ubojstvo ispunilo me dubokom boli i ponovno me natjeralo misliti na toliki narod koji pati i umire u toj izmučenoj zemlji, u mojoj ljubljenoj Siriji. Već predugo se tamo gleda taj krvni, teški sukob, krvavi sukob koji nastavlja sijati smrt i razdor. Mislim na mnoge osobe silovane, kršćane i muslimane, Sirice i iz ostalih zemalja. Molimo od Gospodina kako bi mogli brzo vratiti se svojim dragima, svojim obiteljima i zajednicama. Od srca vas pozivam sve da se ujedinite sa mnom u molitvi za mir u Siriji i u cijeloj regiji. I upućujem jedan gorki, jaki poziv svima odgovornima u Siriji i u međunarodnoj zajednici. Molim vas, neka utihnu oružja, neka se stavi kraj nasilju. Nikad više rat,
nikad više razaranje. Neka se poštuje humanitarno pravo, neka se vodi briga o narodu koji ima potrebe za humanitarnom pomoći i neka se dogodi toliko željeni mir putem dijaloga i pomirenja. Našoj majci, Mariji kraljici mira, molimo kako bi nam dala taj mir za Siriju. I molimo svi zajedno. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amin. Upućujem i dobrodošlicu i hodočasnicima talijanskog govornog područja. Pozdravljam sudionike kongresa što ga promiče Latinski patrijarhat iz Izraela, kao i članove komiteta koji obilježava 400. obljetnicu rođenja Papa Inocenta XII. I stručno nacionalno vijeće industrijskih stručnjaka. Pozdravljam župe, na poseban način vjernike iz Foggia, Scafe i Borgo Tosignana, kao i udruženje koji pomažu bolesne i djecu. To su Larhe, Starbene, Aidel 22, Anidan i Maggi Euregio. Na pozdravljena na poseban način i na koncu udruženje poreznih stručnjaka, predstavnike vojnih vlasti, na poseban način mornarice, i članove obitelji vojnika koji se nalaze u inozemnim misijama. Hodočašće onih koji su pristigli Petrovoj stolici, neka vas pomaže i neka vodi po mudrosti koju samo Bog može dati. Na poseban način moj pozdrav ide mladima, bolesnima, zaručnicima. Nalazimo se u vremenu milosti, vremenu korizme. Dragi mladi, nemojte se umoriti, moliti u pomirenju, ispovjedi, oproštenje od Boga. Dragi bolesni, udružite svoje boli, svoje patnje s onima s Kristova križa. I vi, dragi zaručnici, nastojte njegovati i oproštenje jednih prema drugima. Primit ćemo sada i papin blagoslov, a prije toga zajednička molitva. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim,
i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Sada i dovijeka. Pomoće našoj imenu Gospodnjem. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Dragi gledatelji, i vi ste u ovome trenutku primili blagoslov Svetog Oca Franje, koji je upravo završio opću audijenciju u smislu kateheze i pouke vjernika na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu. Uslijedit će sada pojedinačni susreti Svetoga Oca sa predstavnicima koji će mu doći i zadržati se kod njega možda pola minute, možda minutu. Nakon toga će se on spustiti opet među vjernike kako bi se zadržao malo kod onih koji su u invalidskim kolicima, bolesni, stari i nemoćni. To njegovo druženje s tim skupinama ljudi trajaće i više od sat vremena. Onda će još blagosloviti kipove za različite crkve koji čekaju ovdje iza na trgu, baš na središnjem mjestu gdje je sam papa. Uglavnom, još će se nastaviti njegovo druženje jer papa želi biti prisutan i onu toplinu koju u srcu osjeća, a koja proizlazi iz riječi Božje, želi prenijeti vjernicima. A ja vjerujem da smo mi približili onu mudrost Božju koja nam je potrebna, a koja daje zaista neki smjerokaz za kvalitetan život koji vodi opet u vječnost. Pa ja vjerujem evo da i Sveti Otac svojom jednostavnošću nas potaknu na razmišljanje koje će biti jako dobra priprema za ono što nas čeka sada evo u velikom tjednu, počevši od velikog četvrtka, da evo znademo se vježbati u strpljenju, moliti od Gospodina mudrost, da onda evo ta mudrost koju samo Duh Sveti može darovati donese i radost Uskrsa. Neka nam taj Duh Sveti daruje mudro i pronicavo srce, kao što kaže pismo, da znamo razlikovati dobro i zlo, a najviše nama mlađima, pogotovo strpljenje, tako? Nema nam druge. Nema druge. Hvala vam lijepa što ste bili gosti i danas u našem studiju. Dragi gledatelji, vama hvala što ste i protekle minute proveli uz Laudato internetsku televiziju i uz Papu Franju, koji nam je danas dao itekako jasnu poruku o mudrosti. Svi želimo biti mudri, svi želimo biti sretni, želimo imati miran i spokojan život i mir u srcu. Neka nas Duh Sveti na tome putu vodi, ali da bi nas vodio, treba pasti na koljena i zamoliti njegovo vodstvo i dar mudrosti. Sakramenti su itekako dobra baza da oživimo taj dar, pa evo imajmo hrabrosti tako živjeti, da se mudrost vidi, da nas ljudi razumiju, da jednostavnost izvire iz živoga odnosa s Bogom, baš onako kao što to pokazuje Papa Franjo, mudri otac i poglavar Katoličke crkve. Do iduće srijede, za tjedan dana, u isto vrijeme i na istom mjestu, lijepo vas pozdravlja ekipa koja je ostvarila današnji prijenos. Neka vas prati Božji blagoslov. Doviđenja. Izravno iz Vatikana. Papa s nama. Internetska televizija.